Nemamo se mi oko čega predomišljati. Riječ je o prosvjedu na kojem nismo dobrodošli kao organizatori, kao što je Možemo istaknuo, i to je njihovo političko pravo da imaju prosvjed koji će biti isključivo prosvjed lijeve oporbe. Međutim, i temeljna politička kultura nalaže da ukoliko organizirate taj tip prosvjeda, da onda i jasno kažete da je to zbog ideoloških ili političkih razlika sa strankama desnog centra i desnice, a ne da lažete o kolegama iz opozicije, da nećete s njima prosvjedovati zbog njihovih antikorupcijskih mana, odnosno činjenice da su u slučaju gospodina Turudića sjedili na dvije stolice, što nije istina. Je li loše općenito za oporbu ovaj sukob pojavio neposredno kako? To nije nešto što smo izabrali, niti je nešto na što mi svojim djelovanjem možemo utjecati. Ukoliko jest loše, a sigurno loše u tom smislu, jer kao da je to sam HDZ režirao, budući da je on jedini kojem odgovara razjedinjena oporba, čak i po pitanju antikorupcije, pitanju u kojem se slažu, vjerujem, svi građani Republike Hrvatske, ali odgovornost za to mora preuzeti onaj koji je do tog razjedinjenja doveo, a to je u ovom slučaju stranka Možemo, koja nije htjela misliti šire i dalje od vlastitih partikularnih političkih interesa.